Iz drugog životopisa Tome Čelanskog. Jednog je dana šetao pokraj crkve Svetoga Damjana, koja bijaše mal nerazrušena i od sviju napuštena. Kad je, vođen duhom, unišao da se pomoli, ponizno i pobožno se ničice baci pred raspelom. Bio je ganut neobičnim viđenjem. Opazio je da je postao drugačiji nego što je bio kad je ušao. Samostan Svetog Damjana smješten je nedaleko od Asiza. Nema posebnu umjetničku važnost, ali od presudnog značaja za franjevački red. Ondje je Franjo čuo glas križa, čija se kopija nalazi na ovome mjestu. U Svetom Damjanu naš serafski otac smjestio siromašne gospođe i njihovu osnivateljicu Svetu Klaru, koja je ovdje i umrla. Također, kada je teško obolio, Franju je u Svetom Damjanu Klara njegovala, te je ovdje napisao i nekoliko strofa svoje veličanstvene pjesme Stvorova, a na tom mjestu je nastala i pjesma Utješnica Svetog Franje Klarisama. Razmisli. Franjo je na ovome mjestu spoznao svoj poziv. Tu, kada budeš, moli se Bogu za otkriće svog poziva i za snagu da ga živiš.